Kada obrađuju te zahtjeve, uglavnom se javljaju ljudi elektronski, to smo i dali uputu da se ne dolazi u grad, dakle u samo nužnim slučajevima. Nisu neke za sada velike gužve, kažem, tu u samom gradu nema toliko ljudi koji osobno dođu pitati propusnice. To su samo oni ljudi koji se ne mogu služiti mailom. Grad Omiš, kao i mnogi drugi gradovi diljem zemlje, u planu ima donošenje paketa ekonomskih mjera. Evo, dakle, što se tiče paketa mjera, ekonomskog paketa mjera, grad Omiš je isto slično kao i drugi gradovi donijeti određeni broj mjera koje će se ticati, dakle, plaćanja komunalne naknade. Dakle, nastavit ćemo osloboditi plaćanja komunalne naknade one poslovne subjekte kojima je bila naložena zabrana rada zbog situacije sa koronavirusom. Isto tako ćemo nastavit osloboditi roditelje od plaćanja vrtića u ovom periodu kad vrtići ne rade. Isto tako prostore gradske koji su u najmu onih poslovnih subjekata koji su zatvoreni. Isto tako ćemo odgoditi ovršne postupke, odnosno postupke prisilne naplate za vrijeme trajanja ovih zabrana rada i svega ovoga što se događa. I u svakom slučaju nastavit ćemo maksimalno izaći susret našim poslovnim subjektima na području grada Omiša kako bi olakšali da prebrode ovu krizu. Trenutno se u samoizolaciji nalazi 70 osoba, a gradonačelnik je iznimno zadovoljan disciplinom i ponašanjem stanovnika. Što se tiče samoizolacije, isto tako smo u kontaktu sa epidemiologom zadužen za grad Omiš. Bravo. Nema nekih kršenja koliko smo čuli, dakle ljudi su isto tako disciplinirani. Na području grada Omiša ima otprilike oko 70 ljudi u samoizolaciji i nijedan za sada nema simptome bolesti, što je dobro, i tako da očekujemo sljedećih narednih dana da će se broj tih ljudi u samoizolaciji smanjiti. Lokalni Crveni križ brine o najugroženijoj skupini, onima starijima. Svaka vam čast. A u Omišu iz dana u dan raste broj volontera. Što se tiče najugroženijih osoba, dakle, prema uputama Nacionalnog stožera i prema uputama Nacionalnog Crvenog križa, to je sve spušteno na lokalne crvene križe preko u suradnji sa u koordinaciji sa županijskim crvenim križevima, tako da starije osobe i osobe kojima je potrebna njega, koji nema svojih bližnjih, se mogu javiti na kontakt telefon Crvenog križa, sve imamo na internet stranicama grada Omiša. Ugovoreni radovi se nastavljaju, no novi planirani za sada se odgađaju. Gradonačelnik ističe kako slijedi rebalans proračuna. Radovi na području grada Omiša, oni koji su ugovoreni, se nastavljaju. Dakle, tu nemamo nekog velikog izbora, ti radovi se moraju nastaviti. Svi ti projekti koji su započeti će se i nastaviti. Što se tiče novih projekata, to ćemo sada staviti na čekanje, s obzirom da će situacija biti iznimno teška. Moramo te projekte staviti na čekanje. Ono što se planira, znači, odgađamo i rebalans proračuna ćemo svakako morati napraviti. Turistička zajednica grada Omiša pozvala je sve koji su došli u svoje kuće ili stanove za odmor kako se obavezno prijave u sustav e-vizitor. Ta zakonska obveza posebno je bitna u ovom periodu. Dakle, poštujte to! Veliki broj ljudi koji su vezani za Omiš i koji imaju kuće na području grada, objekte na području grada Omiša, su iz drugih gradova došli sada u Omiš. Ne samo Omiš, nego i druge manje gradovi, kako čujemo od kolega i na otocima, se isto pojavio veći broj stanovnika. Dakle, turistička zajednica je pozvala sve te ljude da se planiraju kako bi imali evidenciju osoba koje su došli na području grada Omiša. Znamo svi da je ta evidencija itekako važna i bitna, da imamo podatke o tim ljudima koji su došli na područje grada u slučaju bilo kakve pojave, bilo kakve zaraze ili sumnje na zarazu, da se možemo uredno prijaviti to lokalnom epidemiologu i policiji kako bi se stanje reguliralo i dovoljno vrijeme. Nužno je još jednom naglasiti da se svi građani pridržavaju uputa stožera, te ukoliko su u mogućnosti ostanu doma, jer upravo to u ovom trenutku može spasiti nečiji život. Poput svih ostalih lokalnih samouprava u Republici Hrvatskoj i grad Solin poduzima adekvatne mjere u skladu s uputama Nacionalnog kriznog stožera u svrhu borbe protiv koronavirusa.